Imamo Hrvatsku! Tuđman je prvi naš lider u povijesti koji je uspio utemeljiti Hrvatsku sa svim obilježjima države. Njegova strategija u obrambenom ratu temeljila se na zajedništvu nacionalnog korpusa, te sposobnosti i hrabrosti hrvatskog čovjeka. Ista takva integrativna strategija trebala je biti primijenjena za ustroj političkih, administrativnih i poslovnih sustava u korist održivoga gospodarskog razvitka. Međutim, nakon smrti Tuđmana, međuhrvatske integracije izgubile su na vrijednost, iako je on njih stavljao na prvo mjesto. U medijima se pojavila jedna opasna floskula detuđmanizacija. Došla je svjetska recesija, s njom i brojne makroekonomske mudrolije, da bi sve kulminiralo najavom medija o povratku tuđmanizaciji. Istodobno, sve je manje zajedništva i političkog kontinuiteta, koji inače daju održivost i snagu velikim državama poput Sjedinjenih Američkih Država ili malima poput Švicarske. Bolna je činjenica da su, posebice s domovinske strane, odbačene međuhrvatske integracije. Ostala je samo prigodna retorika. Srećom, iseljenici i njihovi potomci još nisu potpuno digli ruke od Hrvatske. Razočarani su, ali dolaze, troše i darivaju. Ostavljaju daleko više novca od ostalih turista. Velim turista, iako za relevantne hrvatske institucije Hrvati nisu turistička kategorija, kao što je to slučaj recimo u Izraelu. Tamo su Židovi iz inozemstva evidentirani kao ponajveća skupina na popisu turističkog biroa. Recimo u 2010. od ukupno 2,8 milijuna turista, 23% su bili Židovi. Je li došlo vrijeme za takvu analizu izravnih i neizravnih doprinosa inozemnih Hrvata u hrvatski državni proračun? Nećemo valjda i to prepustiti Svjetskoj banci. Namjerno spominjem Svjetsku banku jer je ona u kolovozu 2012. objavila gotovo senzacionalne podatke o jednoj drugoj vrsti doprinosa iseljenika Hrvatskoj. Naime, Svjetska banka je objavila grafikon s procjenama inozemnih novčanih doznaka tijekom 2010. za 71 zemlju svijeta, uključujući i Hrvatsku. Doduše, Svjetska banka se bavi samo doznakama iseljenika, odnosno ne uključuje pripadnike njihovih nasljednih generacija. Ipak, imamo nešto manje od 754 tisuće iseljenika rođenih u Hrvatskoj. Samo tijekom 2010. godine oni su u Hrvatsku doznačili 1512 milijuna američkih dolara. Dobro ste čuli. 1512 milijuna američkih dolara. Na prvom mjestu su doznake iz Njemačke, 737 milijuna. Slijede one iz Australije, 155 milijuna. Austrije, 109 milijuna. SAD-a, 97 milijuna i tako dalje. Pitam se, mogu li ovakvi podaci biti poticaj za novu mobilizaciju na globalnoj razini, a to znači i stranih državljana koji će tek otkrivati Hrvatsku i vlastito hrvatsko podrijetlo? Hoćemo li napokon shvatiti da u svijetu ima potencijalno više Hrvata nego u Hrvatskoj? Može li upravo 2013. biti godina povratka integracijama ili tuđmanizaciji ako hoćete? Je li vrijeme da napokon postavimo međuhrvatske integracije ispred ne manje važnih NATO-a i Europske unije?